Novi Renault Espace od početka prodaje opremljen je cijelim nizom dodatne opreme. Za prijevoz, boravak u vozilu, vanjski dio prema osobnim postavkama, unutarnji dio prema osobnim postavkama i vanjska zaštita. Novi Espace prvi je Renault model s kukom za vuču koja se ručno može uvući. Zaklapa se ispod branika pomoću ručice u prtljažniku. Tako i dalje ostaje dostupna, ali skrivena i zaštićena kada se ne koristi. Ovaj sustav kuke za vuču povezan je s donjim dijelom u prtljažniku.